Za ovo natjecanje na kojem nastupaju mladi igrači, vaterpolski klub Arsonija pripremio je plivalište manjih dimenzija, kako to i priliči ovom uzrastu. Domaćin je imao dvije svoje ekipe, dok su posebno bile vaterpolistice Arsonije. Od klubova iz Slavonije bili su Osijek, Mursa i najmlađi među njima Vukovar, koji je prije godinu dana u svom gradu dobio novi bazen. Samim time ovaj sport je u Vukovaru u pravoj ekspanziji. Krenili smo onako entuzijastički sa malom djecom, sa svim onim što nam je bazen novi donio u Vukovaru. I evo, kroz ovakve turnire pokušavamo se što prije približiti svim ostalim klubovima koji treniraju već dugi niz godina. I ja vjerujem da ovako, uz ove turnire, uz treninge koje ova naša djeca rade, da ćemo jako brzo biti tamo gdje bi trebali biti, budući da imamo napokon odlične uvjete. Uz klubove s područja Slavonije i Baranje nastupili su i ostali iz Hrvatske, kao što su Zagreb, Pula i Lošinj, koji u svojoj grupi imao sve tri pobjede za plasmanom u finale. Mi smo od seniora smo treća liga, od juniora smo tu prva i mlađe nade, oni igraju ovako županijske lige i to. Pa oni su dosta jaka ekipa, s tim da mi možda i nemamo bazen. Mi ne treniramo po zimi u pravom bazenu, već u hotelskom bazenu koji je klitak i mali, pa onda nemamo baš neke uvjete. Ali imamo neke igrače koji su dosta dobri i idu po drugim klubovima i tako to, pa onda imamo to. Jednostavno, kad imate takve male uvjete, hotelski bazen koji, ja imam reći, jedna desetina ovog, morate ih iznad svojih mogućnosti tjerati i da mogu se kompetitivno nosi sa ostalim ekipama koji imaju uvjete. Evo, sutra je finale, igramo sa Koprom koji je lučki grad, mi smo otočki grad, on čak ima dva olimpijska bazena, mi nemamo ništa. Od klubova izvan Hrvatske nastupio je slovenski Koper, kao i tri kluba iz BiH, Banjalučki Borac, te dva kluba iz Sarajeva, Torpedo i Inliktum. Turnir je odličan, stvarno, 12 ekipa, ekipe iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, iz Slovenije. Evo, upravo smo sad imali utakmicu protiv Slovenaca, savršenost. Ima mnogo različitih ekipa sa različitom vrstom igre, što sigurno može pridonijeti nekom kvalitetu vaterpola, pogotovo nama u Bosni i Hercegovini i u Sarajevu. Želim se zahvaliti svim ljudima koji su nas pozvali na turnir i cijelu upravo VK Arsonija. I mogu reći sve riječi hvale za pomenuti turnir Pentelinč 2019. godine. Na ovom natjecanju dozvoljeno je da među dječacima u ekipi nastupaju i djevojke, dok su samo vaterpolistice Arsonije činile potpuno žensku ekipu. Razlika je u tome što se dozvoljava nastup starim djevojkama od 2004. godišta. Na početku nisam ništa trenirala, ali jedan dečko je bio zaljubljen u mene pa me natjerao da odem na vaterpolo. I ne znam, tako se nekako dogodila ta ljubav prema tom sportu i od uvijek ga igram. I onak. Mislim, ja sam u Zagrebu, ja igram za Mladost. Ali nisam do tada ni imala uvjete i onda sad sam se tek odlučila i sve. I sad je bolje kad imam uvjete, ali tjeramo naš grad da nam napravi bazen, ali ne uspijeva baš. Prva ekipa Arsonije zabilježila je pobjedu nad svojom drugom postavom da bi s minimalnih 9-8 poražena od Inliktuma i Sarajeva. U posljednjoj utakmici u skupini Brođani su s 9-3 izgubili od Zagreba, što ih je odvelo u borbu za 7. mjesto. Protiv Sarajeva Invictium smo skoro pobjedili, bilo je 9-8. Malo su nas jačali u prvoj četvrtini i onda smo na kraju došli do tih 9-8 i jedan šut je bio jako važan i nismo pobjedili. A protiv Zagreba bili smo na početku dobri, bilo je 3-3 i oni su nas okrenili i bilo je 9-3. Nismo mogli, bili su i plivački bolji i u dodavanju i bili su jako dobri šutevi. Bio čak i dobar naš golman i svi smo bili dobro zadovoljni sa ekipom i ovim turnirom. Na kraju je naslov novogodišnjem četvrtom Tintelinić kupu pripao mladim vaterpolistima Primorska iz Kopra, koji su u finalu sa 16-5 nadigrali Lošinj, te su ovo natjecanje završili bez poraza sa sve 4 pobjede. Za treće mjesto je sarajevski Inliktum s 9-6 bio bolji od osječke Murse. Prva ekipa Arsonije je za 7. mjesto sa 7-6 poražena od Osijeka, dok su vaterpolistice Arsonije izgubile od Vukovara u susretu za 9. mjesto. Osim ekipa, proglašeni su i najbolji pojedinci. Tako je za najuspješnijeg vratara izabran Gabriel Čorak iz Arsonije, koji je imao 29 obrana, dok je najbolji igrač Gašper Fičur, član Primorske iz Kopra, koji je ujedno bio i najučinkovitiji strijelac sa 17 golova.